još uvijek ne znamo dovoljno. Onima koje s pravom treba smatrati najnevinijima u svakom oružanom sukobu, pa tako i u tijekom Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj. Dakle, o djeci i najmlađima. Oni su u punom smislu tih riječi ni krivi ni dužni. Znate šta, kad nešto prođe, to je prošlo. Prošao je tako rat, evo sad je koliko već godina. Stvari se zaboravljaju. Ljudi moraju, imaju dnevne brige. Kad vi imate djecu, morate slati u školu. Ne znam šta ćete vi sad misliti na nešto što je bilo onda kad je bilo. Nije to da ljudi ne bi. E pa zato služe ti filmovi, pa ima ih i doista izvrsnih koji evociraju uspomene na Domovinski rat, da se ipak ne zaboravi. Naša javnost je iznimno dobro upoznata sa nesebičnom žrtvom koju su brojni hrvatski branitelji dali kako bi Republika Hrvatska postala samostalna međunarodno priznata država. U nešto malo manjoj mjeri upoznata je sa žrtvom druge strane, dakle ljudi koji su najprije napali svoje hrvatske susjede poput istočne Slavonije da bi zatim i sami platili cijenu jedne patološke veze i ovisnosti o Beogradu. Nažalost, najmanje dobro upoznata je sa žrtvom onih koji su u svakom oružanom sukobu zapravo najnevinniji, a to su djeca. Tijekom Domovinskog rata na područjima pod kontrolom hrvatskih vlasti ubijeno je na izravan ili neizravan način najmanje 290 djece. Dakako, brojna su ranjena, stotine i tisuće bila su prognana ili izbjegla. Nezapamćeni zločin zavio je Hrvatsku u crno 2. svibnja 1991. Srpski zločinci dočekali su toga dana u zasjedi u Borovu selu na domak Vukovara hrvatske redarstvenike i ubili 12 ljudi, a ranili još 30 policajaca i civila. Rat u Hrvatskoj počeo je krvavo. Iz zasjede i mučki ubijeno je 12 mladih hrvatskih redarstvenika, među njima i Željko Hrala. Njegovu miljenicu, sestru Mariju, to je strašno pogodilo. Naravno i roditelje i sve one koji su ga znali. Mi vas nećemo zaboraviti, neće nas zaboraviti ni novi naraštaji koji dolaze, jer vi ste udarili temelje jedne nove domovine. Incident ili masakr u Borovu selu na neki način simbolizira jednu širu sliku Domovinskog rata. Naime, tu na jednom mjestu imate koncentrirane sve one njegove buduće osobine. Činjenicu da je Jugoslavenska narodna armija snažno zaštitila srpske pobunjenike koji su oteli hrvatske policajce i kasnije ih masakrirali, te činjenicu da su na tom području djelovale dragovoljačke skupine pročetničkog karaktera iz Srbije. Tadašnja curica je bila
zbunjena događajima oko nje što su se odvijali, uplašena. Mislim da ta curica ostala čučati zauvijek u meni, jedan dio nje ne može se nikad izbristati. Sada sam jasno zrelija i toliko godina prošlo, ali definitivno ta mala curica je ostala zauvijek jedan dio mene. Sjećam se kad je moj brat poginuo, kad sam ja spavala, ja sam se probudila, svi su moji rodbina došli. I kome još ne poznam, kog ja ne poznam, i oni su došli kod moga brata. Ja kad sam bila svoga brata, dodirnula sam ga, ja sam se najedla, bio je ladan. Često se kroz godinu, kroz neka određena razdoblja sjetim tih zbivanja, ali posebice budu oko godišnjice pogiblje brata. Neće vaša krv biti uzaludna. Ona je zalog sreće drugih. U našoj kući sve to prije drugačije bilo. Od tog trenutka kada su nam prijavili, sve se okrenulo naopako. Više nema muzike, dok je prije čerka starija, ona je jako lijep glas imala, pjevala. Volila je Marija pjesmu, samo kad je dnevnik, onda pojačamo televizor. Ona ga sama stišava, niko je ne mora pričati, ona sama. Niti ona čuje pjesama, niti. Šta možemo kad je tako? Nam sve život okrutan okrenio naopako. Ali eto, opet kad je nas sin dao život za Hrvatsku, valjda će biti bolje nekome. Pa ja sam u tom ratu bila dijete kao nekolicina druge djece sa svom braćom i sestrama. Mi smo bili u Borovu naselju. Jer nas je otac ostavio 3,5 godine prije rata i mi smo u biti imali te branitelje u koji smo tražili oca. I eto tog 2.5.1991. kad je bio napad na Borovo selu, kad je ubijeno 12 redarstvenika, u biti se tadi počelo zaključavati jedno djetinjstvo, jedna sloboda. Plavi kaputić sam dobila od svog ujaka za 6. rođendan. I plavi BMX koji i dan danas, eto, još nisam prežalila, ostao mi ukor. Ja sam ih nastojao da u stvari ta djeca ne osjete taj nedostatak njihovog oca. Taj 6. rođendan sam slavila dok je bio rat, dok spadala granate na grad. Pa najviše mi je ostala slika u sjećanju, znači to kad je bilo 12 redarstvenika, kad je ujak došao. Zaključio nas je u kuću i metio je na vrata plavi zastor i rekao je da se ništa ne bojimo, da je on s nama i da nam se neće ništa dogoditi. Njeno djetinjstvo nije baš bilo obasjano nekim sretnim djetinjstvom. Ona je, kako bi rekao, i onda smo prvi put napustili kuću negdje polovinom 6. mjeseca i kad se sve primirilo, vratili smo se opet kući kod ujaka u Staru Banijsku 4 i onda poslije toga smo opet ošli u Vukovar. Nas su odveli na Olanicu, zgradu broj 13. Ovo je mjesto gdje smo. Ova vrata, to je stan u kojem smo mi bili. A kad bi bili žestoki napadi, onda bi većinom slučajeva spavali tu u hodniku. Mama bi stavila deke, tu bi spavali i dolazili bi onda
branitelji, crtali bi nam stripove i s nama bi se igrali da ne osjećamo strah. I sjećam se jednom da je bio jako velik napad, sve je bilo prašnje, povijeli smo gore na prvi kat, ništa se nije vidjelo od prašine. I onak je došao ujak sa svojim prijateljima i znam da sam se bila jako uplašila, ali ga nisam prepoznala i kad je skinuo šljem, onda sam shvatila da je to ujak i tako da je taj strah nestao. Rođeni sam Vukovarac, tata, mama je sa sela, znači do prije rata živjeli smo normalno tu u Vukovaru, do svoje tamaneto šeste godine kada sam trebao krenuti u školu, stigao je rat. Dane smo provodili tako isto, mama i tata su radili u Borovu, uvijek kada je bilo ljeti smo većinom nadi provodili dane ili na kupanju. Ostatak, znači kada je brat krenio, on je bio drugi razred, dvije godine stariji od mene. Znači većinu vremena smo provodili na selu. Znači otkuda je mama, tamo smo provodili najviše dana kada se nije išlo u školu i ostalo i zimi i ljeti. No. Najvažnija vijest danas u Vukovaru čini nam se povratak izbjeglica, žena i djece koji svoja ognjišta ne mogu zamijeniti nikakvim gostoprimstvom. Jučer se u Vukovar vratilo 10 autobusa, a danas se očekuje povratak još 11 autobusa, onih koji su napustili svoja ognjišta da bi našli sigurnost, međutim, kako se bliži i početak školske godine, oni se, evo, vraćaju natrag. Mi smo bili u Vrsaru, znači bilo je kao izleti, trebalo se ići na more. I tu je isto baš sad to smiješno, mi smo otišli, bili smo 15 dana, ja mislim, i to što smo se vratili dan prije nego što su se, mislim, zatvorili svi izlazi izvan. Znači, možda da smo dan duže ostali, da ne bi se uopće vraćali više u Vukovar. Prošli smo kod barikade, došli u grad, normalno se vratili svoje kuće i sutradan smo već završili u podrumu. Pristiže između 20 i 60 novih ranjenika, mahom civila, jer Vukovar je prepun grad, civila, žena i djece. Svi žive u skloništima i u podrumima. Zanimljivo je spomenuti da su u toj bolnici liječena i mnoga djeca. Zanimljivo je spomenuti da su mnoga djeca nakon što su bila ranjena dopremljena u tu bolnicu, a neka su i ranjena u toj bolnici. Također treba spomenuti da su neka djeca u toj bolnici i rođena, pa bi trebalo zaključiti da su neka djeca ni kriva ni dužna rođena u najnesretnijem mogućem trenutku. Ja sam Tanja Šerfezi, djevojačko prezime Šimić. Rođena sam 15.6.1991. u Vukovarskoj bolnici za vrijeme Domovinskog rata. Ali nisi si Marija. Uvijek je Tanja, jesu došla, si stigla mi. Dobro došla, kako si putovala. Dobro sam putovala. Pa ti si hrabra, ti ćeš to sve podnijeti, jel da? Kad si onako kao mala beba mogla ono sve izdržati, pa i sada ćeš. Tanja moja! Tanja moja, gdje si? Dobro, dobro sam, dobro sam. Bilo nas je tri bebe, ja sam jedna od njih. Rođena sam prerano, sa 24 tjedna i težila sam svega 900 grama i bila sam mjesec dana u inkubatoru. Kad je došla u inkubator, ona se je bacala koji su drugi imala tamo mjesta, odnosno vidjeli koja je težina i da će malo duže kod nas ostati. Sve to vrijeme su brinuli časne sestre u nama, dok mama moja i tata nisu mogli doprijeti do nas.
pošto su me Srbi domaći spremlatili u selu Čakovci, i onda je dobila taj šok i rodila je malu Tanju 6,5 mjeseci trudnoće. Ona je puštena kući kao i svaka žena poslije porada. Neko je došao po nju, to sam ja više svega ne mogu sjetiti. I onda je ošla kući i onda smo se mi dogovarali ili telefonom ili bilo kako. Ona je ošla onda kad su svi otišli. Prognanici otišla i ona, mi smo samo tražili da znamo gdje je. Tata bio na položajima, a mama je bila u delnicama prognana, mama i brat. Kad su nam prekinuli vezu sa Vukovarom, autobusni saobraćajni, nismo mogli više u Vukovar. Tu se moj kontakt i viđanje s Tanjom prekinulo. Već se rat zahuktao dobro, tata je došao sa ratišta ono nju vidjeti i jedan puta dati krv ili ima krvna slika oslabi, a poslije nije niko mogao dolaziti. Sestra Damira me nazvala, da li ću ja Tanji nisam bila dala ni ime ni ništa. Da li će ja njoj dati ime, rekao, ja sam pitala samo da li će ona ostati živa. Kaže, mi je zovemo Mala Švabica. Onda je malo sin mi Miroslav, imao 14 godina, rekao, mama kaže, nek se zove Tanja i tako osta Tanja. Liječnici u Vukovarskoj bolnici bore se sa mnogim nedaćama. Od velikog broja ranjenika, od kojih je 300 težih i oko 400 nešto pokretnih. Mnogih civila koji su ovdje našli utočište do strašnih rana, kakva je našla 6,5-mjesečnu bebu, slično se dogodilo i 4,5-godišnjoj djevojčici kojoj je granata smrskala rame. Središnji grad Hrvatskog Podunavlja od kasnog ljeta 1991. godine praktički je bio u okruženju. Opsjedale su ga znatno nadmoćnije snage, dok su branitelji bili daleko malobrojni i daleko slabije naoružani. Bolnica kao mjesto u kojem se ljudi liječe je postala ubrzo jednim od središnjih simboličkih mjesta cjelokupne priče o Hrvatskom domovinskom ratu. Granate udaraju na ulaz u podrume, zarušavaju, ubijaju žive ljude. Kompletna bolnica funkcionira u skloništu i na nivou podruma i prizemlja. Jer za vrijeme cijelog rata 14 djece se dole rodilo, možete shvatiti koji je to posao. To nije bilo smjene. Kad ja odem kući, ona ne zna ću ja još doći, jer sam poginula putem. Ali mi smo do kraja išle kući našoj u Borisa Kidrića. Svaki drugi dan. Jer nije bilo ni u skloništu mjesta više. I zatim je časna sestra pričala kako je grijala mlijeko. Pod sadlanovima je grijala mlijeko, jer nije bilo struje, ali su morali gasiti svijeću. Bila je mala svijeća da ne bi, jel? Suprug je neka okolnost nekakva bila, gdje smo se u nekim mojim trenucima kada je meni bilo zapravo jedno teško razdoblje, zapravo smo se sprijateljili. Mi smo bili u društvu, on je zapravo odrastao sa mojim nećacima. Zapravo me potpuno razumije zato što odrasta, čita život nije ni upoznao oca. Jel, poginio je dok je mama mu bila trudna. Taj dan kad su ga tražili da se bore u selo, ti su ga mogli naći iz razloga što je pićan zauzio satova. Inače bi isti poginuo na isti dan kad i brat od Marije u 5. mjesecu. Ja sam rođen u 4., tako da je to 11 mjeseci razlika zapravo. Ja se ne bi ni dogodio u tom slučaju kao. Poginio je 5 mjeseci poslije tog događaja u Bogdanovcima, u Branju Vukovara. Sajmište je počelo padat. Naša kućica je tik do Bogdanovaca, razumijete, naša kuća je broj 4, a na broju 1 je bio punkt, ili kako već da kažem, gdje su se ljudi borili, tako da naša kuća i sve okolo je bilo kompletno srušeno i ostaje samo jedan zidić, ne znam, od
metar ili dva metra kvadratna. Doslovno je pala, ja mislim, na nju ne znam koliko granata. Trebali smo doći dole do skloništa, to stvarno ima jedno dva kilometra do dole. Tu mi je ostalo u sjećanju da nas je lovio ili avion ili nešto, znači konstantno je pucao po nama. Sjećam se točno i puta, nekad ono, kad razgovaram sa roditeljima, još kažu kako se toga sjećaš. Znači dole se išlo prema centru, jedno pored Bečarskog križa, gore prema policiji. Cijelim putem nas je avion lovio i pucao po nama. Došli smo dole, e sad u... Znači tamo smo, znači u skloništu bili do 17. uveče, kada smo krenuli u probe. Odmoran i dobro naoružan neprijatelj krenuo je u posljednji pokušaj da uđe u grad. Tu noć kad je Vukovar pao, onda je to bilo nekako čudno. Sve se drugče ponašalo. Onda su srpske sestre pile, jele i plesale u dvorani za sterilizaciju, a mi same tri smo bili oko bolesnika, nismo ih mogli ni poslužiti. Neki su čak i batino dobili kako su prolazili, da su ih tukali i svačno su radili. Znate. Sad kažu ovo je unutrašnje bolnice. Ne može dok se ranjenje, dok se ne smije ranjenje. Ivanče je nas zdravstvene radnika skupio sve dole u podrum, pa nam je držao predavanje. Doktorica Bosanac i doktor Njavino su sjedili tamo dole. Oni nisu smjeli ništa govoriti jer nisu više imali vlasti. Vlast je sad pripala vojnoj strani. Onda su oni tako eto radili, oni držao predavanje i rekao je ko hoće za Beograd može odmah, ko hoće za Novi Sad može odmah, ko hoće ostati da njegove ranjenike neka se javi, neka ostane. A mi kaže idemo do Berlina, to nije ništa što smo mi napravili. Tako je on, mi svi sudili i slušali. I kad je to bilo gotovo, pošli svaki na svoj posao, kad smo došli, pola ranjenika nema. Di su? Ne znam. Srpske sestre su plesale tu i pjevale do zore. Još le kući, bolnica je ostala prazna. Bilo je nešto nas časni, pet, tri gore, nas dve dole. To je bilo, možete misliti kako. Probor, ja mislim, krenulo oko 200 ljudi, možda malo više. Mi još jedna, mislim, obitelj da smo bili. Ja, brat i mama, a u drugoj obitelji bila druga žena sa troje djece. Preko Vuke su nas morali prenijeti, mene i brata su nosili, mislim, mi smo bili stvarno mali. Mama nije znala plivat, nju je isto jedan čovjek vukao, mislim, nije bilo toliko duboko, ali kad ne znaš plivat. Bježali smo po njivama i po kukuruzištima. U jednom trenu smo, ja i mama upali u neku jamu. Ne znam, zbog kiše ili zbog nečeg, ja sam, mislim, prvi upao. Neki 40 do 50 ljudi sa tim opasačima povezali su u lanac, spustili su se dolje dva čovjeka, isto u tom trenutku. Jedan je bio Ante Špar. A drugi je bio Milan Markovinović. I oni su nas izvukli van. I tu se grupa razdvojila. Noću smo se kretali, a danju smo se skrivali, ne znam, po podu, ležali u mulju, u blatu. Kako nas ne bi ono patrole ili kako li su već imali. Taj treći dan, znači poslije te večeri, uhvatili su nas negdje pred Marince. Mi smo stvarno, mislim, bili blizu da izađemo i da se spasimo. Počeli su odjedan put pucat. Najgori trenuci su to. Mislim, niko se od tih ljudi nije htio predat. Usjećam se da sam pogledao oko sebe. Taj čovjek je bio mrtav. Njegova glava je skroz po meni otišla. To mi isto je jedan od detalja, znači, koji stvarno, ne znam, teško izbrisati. Budete krivo drugih ljudi, drugi, familija, majki, očeva, to
je bilo puno mladi ljudi sa nama i da ja nisam upao zato što ovi drugi ljudi su se svi spasili. Stavljeni smo u kamion. Ja sam mami rekao da me nešto boli noga. Ona je rekla samo šuti, šuti, šuti. Mislim, nije smjela pričati. U jednom trenutku sam je pokazao na nogu i pušilo se iz noge. Valjda kako je bilo progoreno. Uglavnom bio sam ranjen gelerom. U toj kući u Petrovcima mama išla odmah na ispitivanje. Da, jednog detalja se isto sjećam. Kako smo bili ulazili, znali su dobro za... Uglavnom mislili su da je mama od jastreba žena. I tu znam da su nas svi, to su baš bile, mislim, četnici. Smo bili ko špalira da smo imali, ja i mama smo ulazili u jednu kuću, svi su bili pljuvali po nama i mislim baš svašta psovali. Ja sam prvi put imala susret sa četnikom, znači tog dana kad sam izlazila iz svog grada. Oni su stajali jedan do drugog, dva metra možda razlike sa redenicima, svi su bili čupavi, prljavi, psovali su, vikali su. Onda sam iz mojih djetinjih očiju vidjela da je to ta osoba četnika nešto strašno, nešto ružno, nešto što ne dolikuje onome što sam ja imala kod svog ujaka. Znači, tu ljubav, tu snagu, tu vjeru. Znači, to nisam vidjela u tim bradatim ljudima. Slika kad izlazimo s Olajnice, ovo je moja mama, Jasminka, tetak Mio, bratić Mario, sestra Danijela, sestrična Marina i tetka Nada. I ovo tu iza je kuma Mara. A ja sam tu iza ovog četnika, ja se ne vidim. Ovdje je Aco još bio živ na ovoj fotografiji. Ono što je baš zabilježilo to moje djetinjstvo i baš kad je ugašeno, to je bilo kad su ubili mog prijatelja Acu koji se s nama igrao cijeli rat, koji je, kad su bili najveće granate, on je bio taj koji se igrao s nama, pričao nam priče. A baš uveo na ovom mjestu je Acu znao često stajati preko noći i većinom je pušio cigaretu i čekao je hoće biti napad ili neće da zna kako nas osigurati. Kad smo krenuli, nas su jednostavno sve skupa, recimo, potjerali iz tog skloništa. U koloni smo išli. Moj brat je tada bio eto s nama jer nije išao u proboj. Ja sam ga držala za ruku, no međutim, to je toliki šok bio kada su njega odveli da ja nisam vlastitu majku prepoznala, svoga oca nisam mogla prepoznati niti ništa. Ja se uopće toga jednostavno ne sjećam. Tog dijela filma se ne sjećam dok me nisu ugurali u nekakav kamion i rekli su mi evo tu ti je mama, odi s njom. Tu je meni tek malo nadošlo kad me je majka zagrlila i rekla je tu sam, ok, tu sam ja vratila samu sebe. Ne? Uglavnom oni su meni njega uzeli iz ruke, ja sam potrčala, trčala sam, sumanuta sam trčala prema nekome negdje, no međutim to me nije bilo spasa. To je Zaca. To su dvije Srpkinje koje su bile s nama u skloništu zadnjih 10 dana. I kad smo mi izlazili iz skloništa... I rekla da je Aca ustaša iz Njemačke, onda su Acu izvojili iz kolone. On je poginuo, eto, zbog njih dvije koje su pokazivale prstom na njega. Rekli, djeca su rođena u Njemačkoj, kola dvoje. Kad smo ih li bazoš, kaže... Ustašo došao plaćenik iz Njemačke, pa se boli, zamislite.
Jer ja sam bio i poštar, pa sam poznao dosta ljudi. Ali, bilo je njih nekoliko žena koje su svjedočile ubite poštarog sina, ustaša i take stvari. Ovdje kupine prstom. Da. Da. Ali, kisa, to je to. Vukovarske naše susjedi, to su sve pokazali na bratu Vukovara. Sve. Pa nije došao onaj iz Kragujevca ili Niša da pokaže, već ovi domaći koji su bili. Tak. Kad nam je pao pred noge, to mi je bilo ono, tog čovjeka više nema, samo onako bila krv. U biti ja nisam bila ni svjesna uopće, ali on živio, ali on mrtav. To je bio šok za mene. Jer ja sam uvijek mislio da je i on preživio. Željka i njena mama, svaka im čast što su skupile uopće hrabrosti, da oni njima kao roditeljima priopće to što se je dogodilo, što su oni vidjeli. Oni su to nekako s nevjericom prihvatili i svaki dan su mislili, ne, on će doći. Evo sljedeća razmjena dolazi, on će se pojaviti. Teško se nosimo s time, a sad... Žalosno je to što su postojale snimke toga ubojstva. To je žalosno da neko nije mogao priložiti te snimke sudu u Osijeku. Ako je ta djevojčica već bila premala za bilo kakvo svjedočenje ili bilo što drugo, snimke postoje. On im je pao pod noge, tako rekuć pod noge, kad su ga ubili. I vjerojatno njima je to trauma teška. Teška. Ja sam uvijek Acu sanjala kao kostura. I prvi put sam Acu sanjala u normalnom obliku, znači to kad smo ga pronašli, kad smo zakopali njegove kosti. Ona sam ga prvi put sanjala u obliku čovjeka. Imao na leđima velika bijela krila i uniformu. I rekao je, ne bojte se, ja sam s vama, i uzeo nas i odnio. Kad su nas sve skupa tamo dovezli, odvojili su, znači, muškarce od žena. Muškarce su odmah po logorima ili su nekaj streljali, koliko smo čuli. Bilo je pucnjeva, bilo je krikova, bilo je svega. Bilo nas je puno. Svakim danom sve manje i manje. Prvo smo bili dolje u tim hangarima nekakvim. No, međutim, tamo je bilo jako puno provokacije. Nekako smo se najsigurnije i najbolje osjećali na sred dvorišta usred ničega. Od silnoga šoka nije nam bilo ni do čega. 48 sati stajati na minus 20, koliko je tada bilo, da nismo trebali niti spavati, niti jesti, niti pit vode, niti WC. Ma ništa, ništa, ništa. Ništa nije. Uopće nismo imali nikakvih potreba. Mi smo kod drva stajali, kod trupci. Nisam ja bila jedino dijete koje je bilo tamo. Eto, uhvatili su mene s tom kamerom. Ta fotografija na Veleprometu koju je zabilježio novinar BBC-a, s tim da je veselni Šljivančanin došao do moje majke. I mama je pitao gdje želi ići. Mama je rekla da želi ići u Zagreb, on je bahato odgovorio da će gospođi omogućiti put za Zagreb.
rukovodioci ustaških formacija i snaga koje su bile tu su se predali i pobegli. Oni su već evakuisani iz Vukovara. Do they help you by seeing whether you need any medicine or thank for your food for your children? Da li vas je već neko pitao da li treba neka medicinska pomoć ili hrana za decu, da li je neko razgovarao sa vama ovdje već? Kako sam ovdje stigla? Kako ste stigli? Not yet. Ogromna većina ovih građana ostaje i dalje da živi u Vukovaru. Where will you be going from the center? Gdje ćete ići iz centra, da li imate neku, da li znate gdje ćete ići? Where would you like to go? A gdje biste želili da odete? Nakon toga su nas kao Crveni križ pustio da putujemo samo isključivo po Srbiji jer smo dobili nekakve kupone da možemo samo po Srbiji putovati. Kako mi nikoga nismo imali po Srbiji, mi smo završili u Novom Sadu. Tamo smo eto, stajali doslovce na cesti, molili smo prolaznike, te eto, naše nekakve izbjeglice koji su imali neke novce. Daj 5 maraka, daj 10 maraka. Da skupimo za nekakvu kartu, da pređemo samo granicu. Kad je pao Vukovar, časna Mirka me u dekici iznijela, a sestra da Mira je nosila torbe. Uvijek su nam slike na kojima su nasmiješene, nje me sestra Mirka nosi u dekici. Ovaj čovjek u belom modelu je novinar BBC-a. U ovim situacijama i novinari ganuti oni što se zbiva, pomažu civilima. Jedno 5 sati smo mi bili na otvorenom, samo u Jastučiću, u dekici. Morali smo staviti na razbijeni auto da je malo bolje pritegnemo, jer mi nismo znali kud, ni kako i kad ćemo krenuti. Ja mislim da je eto Bog nas čuvao. 5 autobusa se nabilo, a nas 2 smo stajale vani, nismo mogli ući ni u 1 autobus. Najprije su nam rekli, ne možete ići, ne treba u Zagreb, pa ovamo, pa onamo. Onda su došli oni Europejci, zakasnili su to bože jedan dan, nisu smjeli do 17. došli su 18. pa su onda nama dvema tražili mjesto da se mi negdje uguramo. Nas ne kao takve nismo mogli nigdje ući. Ja držim dijete, ono stvari. Nismo mogli nigdje ući. Onda kad su tu Europejci došli, onda su nama napravili mjesto da smo mi mogli uopće ući u autobuse. Kad smo ušli i mi nismo imali gdje sjesti sa tim djetetom. Stajali smo s djetetom u autobusu. I onda smo imali jednog našeg poznatog laboranta koji je imao mjesto sjediti i onda on nama, koja drži dijete, ta sjedi. Mi smo kad smo izlazili iz Vukovara, onda tamo stoji hrpa 4-5 mrtvi, tamo stoji 2-3 mrtva, a mi smo izlazili ispred suda, pa grofa Erca, pa gore do one ulice za Bogdanovce. I to sve tako po ulici mrtvi su ležali. Pričale su mi kako su prolazile, one to zovu Kalvariju, put do Zagreba. Kako sam na kraju bila samo u štramplicama i bodiju, jel? Mi smo krenili, tobože idemo za Zagreb. Mi smo krenili natrag pa smo išli kod ovih tamo prilaza u Bosnu. Kako se zvalo ono mjesto gdje smo prešli stavu, sad to sjetiću se. U Mitrovici smo prespavali. Prespavali, da. Naš, u kojem su bila autobusu djeca i majke, naš je šofer ostavio grijanje u autobusu jer je vidio dijete malo u Jastučiću i onda je došao njegov kolega iz drugog autobusa pa je rekao, hoćeš ti njima grijanje ostavit? Kaže, da, ostavit ću im. Ja sam mojima ugasio, nek crknu. Nije bilo vode pa su stale kod nekog u neki kafić, mislim da je bio, pa je dao čovjek sladak sok pa sam dobila proljev. Mi smo se vozili autosima bez stakala. Mi smo se vozili bez ikakve etikete, ičega. I kad smo došli u to mjesto, sad treba preći u naše autobuse. A mi jadni, svi su živi, istrčali, ošli, opet mi 2 ostale. Sa tem djetetom i s tim stvarima. Kad smo došli u Županju, tamo su žene donale kruha i mlijeka i svega šta god je ko htio, plakale su. I onda kad smo došli konačno u Klaićevu,
Onda su rekli da sam dobila upalu u pluća. Onda sam ostala u bolnici. Onda je tek mama saznala za mene. Uzmite samo dijete od 7 godina i ne znam. Stavite ga danas, jedan dan, da bude sam u sobi ili nešto. Ja sam 30 dana proveo u Mitrovici. Em ranjen. Em bez oca. Sa mamom. Tu je bilo još teški trenutak. Dok brat nije došao. Znači, mami nisu dozvolili da plače predavnom. Znam kad jednom bila plakala da su bili odveli. Tate završio na Veleprometu i eto. To je preživio i bio svih 9 mjeseci u logoru. Sve obišao. Stajevićem u Mitrovicu. Sve živo. Oko 500 hrvatskih zarobljenika koji su bili zatočeni u nekoliko srbijanskih logora, danas je u bosanskom štancu stiglo u domovinu. Evo reportaže Slavice Lukić. 9 autobusa iz Srbije u pratnji Jugo armije dovezlo je danas u bosanski Šamac zarobljene Vukovarce. Ono što znamo je da je tih logora bilo više i da su ljudi u njima boravili otprilike pola godine, neki možda čak i godinu dana. Znamo također da je kroz te logore prošlo više tisuća ljudi, među njima dakle onda nesumnjivo i znatan broj djece. To hoće reći da su neka djeca zarobljena na hrvatskoj strani i dovedena u srbijanske koncentracijske logore, drugim riječima bile tretirani kao djeca ratni zarobljenici. Ovo je Željko, ovo sam ja, pored mene je brat, u pozadini se vidi mama. Znači, to je razmjena 21.12. Znači, taman veće prije nego što smo izašli van. Brat je slavio zadnji rođendan u sobi, u Mitrovici. I sutra dan smo izašli, jer je brat rođen 20.12. Znači, tu je sad samo jedan detalj, zato što se sjećamo da nije bilo ništa slatkog i ništa za jesti, da smo proslavili na jednom petit keksu sa 9 šibica na petit keksu i da smo upalili. To je zadnji trenutak proveden u logoru i sutra dan. Mislim da cijelu noć nismo ni spavali, nego smo jedno čekali sutra da izađemo. I onda se vidi nas na razmjeni. Samo smo čekali da pređemo most i da izađemo van. Kod Tanje se radi o degenerativnoj bolesti kralješnice. Radi se o jednom iskliznuću među kralješničnog prstena između petog slabinskog kralješka i sjedalne kosti. Uslijed izanja teškog tereta, ne fizioloških kretnji, zna se desiti da taj prsten iskoči van. Evo, Tanja, sad to peremo, no? To je prošli puta ista priča. Je li sve u redu, Tanja? Jeste dobro? Jesam. Evo, duša, evo, sad smo mi vrlo prilagotali. To je sad već odrasla žena, moj pacijent. Znači, cijeli moj život ide zapravo uz nju, jel' tak da? Zavolite te ljude, jednostavno, šta bih vam rekao, koliko god je bilo grozno vrijeme, jednostavno vi se s njima sjedinite, postanete dio njih. Lijepo je to što sam živa i što imam dvoje djece. Ali i dalje je meni teško. I dalje je meni taj 11. mjesec jako težak. Ne samo meni, nego i hrvatskim braniteljima i ženama silovanim. I svima koji smo prošli te strahote, svima je teško i ne žele se prisjećati sve. Ali ja što sam starija i starija, za mene je svaki dan borba. Ja se borim s time. Ja moram biti radi dvoje djece smirena. Ne smijem im pokazati da sam tužna, da sam depresivna, da stalno plačem. Jer ako oni to vide, onda će i oni biti. I pitat će me zašto mama? A kako da ja objasnim sinu od 7 godina zašto ja plačem? Da. U obitelji svi imaju dužnosti. Da. Jako ima malo ljudi koji bi to shvatili. I onda zato bolje šutim i ne pričam s nikim kad je to razdoblje. To što idem do mame i tate i to je to. S nikim ne komuniciram.
Meni je zapravo sve promjena kad se moja čerka rodila, ona je meni neka poveznica, nešto što me drži za bolje sutra. I mi razmišljamo o odlasku izvan Hrvatske. Jednostavno, budućnosti ovdje trenutno neke nema. Ne vidiš za dijete. Živiš od danas do sutra da platiš račune, da platiš djetetu sve u biti što želiš. Što smo mi bili zapravo zakinuti u djetinstvu, što smo mi zapravo puno toga nismo imali zbog tragedija koje smo proživjeli. Tako da, si žedna? Ćeš piti vodice? Sokić, obećali smo sokić. S puno sam se stvari morao sam nositi. Neke stvari... Teško je sa roditeljima razgovarati. Baš... Mislim da i previše znam i previše mi je ostalo toga u glavi. Ma mislim da sam još dobro ispao. Ovo sam ja. Pa evo, većinom su moji prijatelji, tako da svi smo zajedno uvijek radili. I kroz Vučedol sam došao, znači, do ovdje, do Gradskog muzeja Vukovar, gdje sam sada zaposlen. I kroz to sam zavolio, baš najviše kroz Vučedol, jer stvarno je jako zanimljivo. Obitelj živi u Berku. Dobro, Majo, hajde sad podvuci imenice u rečenici. Ja sam danas postala i majka i žena i teško mi je danas mom djetetu objasniti zašto sam ja plakala, zašto sam ja prošla rat, zašto je dida ujo bio u logoru. Zašto je tata branio Hrvatsku, zašto su Srbi napali Hrvatsku. Mislim, djetetu je to jako teško objasniti. U kući u kojoj se sad nalazimo, gdje sam se ja udala za svog Luku, u ovoj kući u Stjepana Radića, broj 4, bio logor. Ovo je drvo za koje su vezali naše branitelje, tukle, ovo je žica. Što su nekad bikovi vezali, tu su ih vezali i premlačivali. Evo, ovo je prostorija gdje je moja svekrva kuvala za zarobljene hrvatske branitelje i za vojnike JNA. To je nekad bila cijev i tu su srpski vojnici puštali vodu kad bi pretukli naše branitelje hladnom vodom, onda bi ih bacali u podrum. Tu sam ulazio s ove tu strane. I tu su onda, neki su umrli od batina, neki su mučki ubijeni sa metkom. Mnogo me ljudi pitalo, Željka, kako ti možeš živjeti u toj kući? Moj odgovor možda se čini onako malo grub ili neshvatljiv ili ne znam, ali meni je to jednostavno. Ja sam se, znači, pomirila s tim da su ti ljudi ovdje ubijeni, ali da su njihove duše tu. I te njihove duše mi u biti daju snagu da se borim za ovo što su prošli, što je prošla Hrvatska, što je prošla hrvatski narod, što su prošla naša djeca, majke, očevi, branitelji. Ja kad koračam kroz taj grad, ja se samo sjetim, aha, ovdje je bilo, ovdje je bilo, ovdje. Krv je tekla u potocima. Mi koji smo to preživjeli, mi to teško prihvaćamo ponovno iz početka. Naša ulica je brojala 64 broja. Od najmlađeg do najstarijeg bila je razlika 5 godina. Sve mladi ljudi naseli u tu ulicu. Danas kad dođem, pola je praznih kuća, izginuli, nestali. Odselili. Ja sam u Zagrebu većinu života svoga. Ja sam bila dijete, ja sam bila mala. Tada mi taj grad nije toliko značio, iako svake godine na obljetnicu odam tamo, prošećem, imam čak i prijatelje te svoje školske, popijemo kavicu, sve je to u redu, ali
Ne znam kako bih ja to mogla preživjeti uopće da meni jedan Srbin bude nadređeni i da moram živjeti i funkcionirati s njima. Voljela bih živjeti tamo. Tako da se vidim, pa, da radim, da se šećem sa djecom po mostu, žana i kolijera, da pijemo kavu, da se djeca igraju s drugom djecom. Lijepo. Vukovar je prekrasan grad. Izgradio se, obnovio se. Kad zaviriš onako malo dublje u dušu, u biti čuješ kako plače.